rekao bih, fučka mi se živo. Ali dobro, idemo dalje. Laganini skener. Praktički amnestiramo interpelacijom eklatantno percepiranju sukobu interesa. Laganini skener. Dobrodošli u Skener. Na nove parlamentarne izbore idemo vjerojatno na jesen, a u mjesecima do tada opet će se valjati jedno od vječnih pitanja na megdanu rada i kapitala. Rad nedjeljom. Sindikat trgovine već 20 godina ne uspijeva u namjeri da se tog zadnjeg dana u tjednu blagajne ugase, dućani i shopping centri zatvore vrata, a šljakari u trgovačkom sektoru odmore. Kako to obično biva u životu, posve slučajno, samo da ne ureknemo, to bi se silom teže globalnog razvoja situacije moglo dogoditi već na valu prve tuzemne pojave koronavirusa, potvrđenog kod mladića u Zagrebu koji je ovih dana bio u Milanu. Situacija u susjedstvu osjetila se prvo na Zagrebačkoj burzi, gdje je većina dionica domaćih kompanija potonula izgubivši na vrijednosti 5,8 milijardi kuna. Toliki pad Crobexa, veći od 4%, podsjećaju analitičari, nije bio ni na vrhuncu krize u Agrokoru. Upravo je ta korporacija donedavno bila simbol trgovinske orijentiranosti gospodarstva, u kojem svake sezone najveća proračunska očekivanja trebaju ispuniti sunce, more i turizam. Tako se i u ideji ograničenja rada nedjeljom, umjesto potpune zabrane koju nema nijedna EU članica, razmišlja o uvođenju 12, 13 ili 15 radnih nedjelja u godini. Izbor bi se ostavio vlasnicima trgovačkih lanaca, pa bi na obali to vjerojatno bilo u ljetnoj sezoni. Kao mali prilog javnoj raspravi koja kreće u travnju, rekli bi mnogi, nije glavni problem rad nedjeljom ako je isti i adekvatno plaćen kako je zakonski propisano. S takvim detaljima problema nema vlasnik vodeće čipsare na ovim prostorima, čudo iz Donjeg Miholjca. Gospodin poslovni uspjeh tvrtke, prema napisima Telegrama, zahvaljuje i svojim zaposlenicima. U određenom iznosu stipendira studij djeci radnika, a ovisno o učinku i zalaganju dijeli bonuse, a imaju i svojevrsnu kasu uzajamne pomoći, od čijeg spomena znamo liberalima u pravilu skače tlak. Kakve to sve skupa uopće ima veze, pitate se. Možda i nema. No dok globalnom selu prijeti nova velika kriza, draže nam je misliti na kralja čipsa koji pokazuje da su čuda u Hrvatskoj više nego moguća. Skener napisala Vlatka Koren. Fučka mi se. Laganini skener.